Dragi vjernici, vjerujem da ste pozorno slušali riječ Gospodnju i nalazimo se u uskrsnoj osmini gdje još uvijek slušamo čitanja o uskrsnuću Gospodinovom i njegovom ukazanju prvim učenicima. Ako ste pozorno slušali danas, u prvom čitanju Petar se obraća židovskoj zajednici i kaže, navješta im Isusa, ali kaže prvo čitanje da ih je njegov govor toliko dirnuo, da su si odmah postavili pitanje što nam je činiti. Imam osjećaj da i mi danas idemo redovito na televizor, na portale, da čujemo stožer. Što nam je činiti danas, ovaj tjedan, mjesec? Naučili smo se i mi slušati i pitati što nam je činiti da spasimo život. Ali Petar pripada jednom drugom stožeru, ne civilne zaštite, već duhovne. I Petar upozorava na jedan drugi virus. I upozorava, i naravno da su oni slušatelji bili zabrinuti. Naravno da su pitali što nam je činiti. Danas, kada smo u ovom vremenu u kojem živimo mi sada, postavimo si pitanje, ja i ti danas, dragi vjerniče. Što nam je činiti? Jesmo li došli samo do tolike okupacije psihičke, kako samo spasiti život? I sve pod onom parolom poštujmo, slušajmo. I to je super, čestitam. Na taj način ćemo, kaže, zaštititi i sebe i, kaže, najugroženiju populaciju. Naše najdraže, najstarije. Super! Kako smo poslušni kad treba spasiti život jer se za život bojimo? A ne bojimo se kada duhovni stožer govori, kada Petar, apostol, Isus u evanđelju poziva, obratite se. Dolazi bolest, dolazi virus koji ne zahvaća samo najstarije, virus koji uništava sve vjernike i o kojem se sve zna, ali ga se relativizira. Pavao i njegovi, i Petar i ostali apostoli su upozoravali na grijeh. Danas mi, vjernici, i nakon Uskrsa, kako se osjećamo? Osjećamo se možda kao da Isus nije uskrsnuo. Zašto to govorim? Objasnit ću u propovjedi. Danas dok svi traže strategiju spasa iz ove situacije, pa tu su stručnjaci. Kaže, treba slušati struku. Slušamo struku. Nije li Sveto pismo remek djelo stručnjaka duhovnih i samoga Isusa Krista, evanđelje koje kaže obratite se? A zašto? Doćemo i na to da objasnimo. Dobro je, kaže i sam Bog, čuvajte se i čuvat ću vas. Ali nismo li malo u cijelom ovom kaosu straha zaboravili na našu dušu? Pitam se večeras, kakvi ćemo mi izići iz ove izolacije? Već se rade i prave strategije kako sanirati ekonomiju, kako uspostaviti posrnulo gospodarstvo. Psiholozi, stručnjaci pripremaju kako oporaviti stanovništvo jer će biti psihičke posljedice. Niko ne priča o virusu grijeha. Kakvi ćemo mi duhovno izići iz izolacije? Je li naš uskrsli Krist ograničen samo na ove crkve? Evo zašto ovo govorim.
Nekoliko puta sam dobio poruku od vjernika koji kaže, poput ove žene koja stoji pred grobom Isusa Krista, vratite nam Euharistiju, vratite mi mog Isusa. Na prvu zvuči ok, ali mi nismo oduzeli Isusa, niti ga možemo vjerniku oduzeti ako je ga ikada imao, zato što Isus ne živi samo u sakramentima. Isus nema granica, niti mu može neki virus ništa. Nego problem je drugi jedan. I ova Marija koja je stala pred grobom kad je unišla. Postavlja se pitanje, kao i vjernicima danas i meni, promatrajući njezin lik današnjeg ponašanja u Evanđelju. Isus joj se obraća, ona plače. I prvi put ga nije prepoznala. Zašto ga nije prepoznala, a Isus živ? Da li je moguće da mi Isusa možemo samo u Euharistiji, koju smo vam mi uskratili, oduzeli, samo tamo naći? Nije li Isus uskrsnuo, živi? Nije li taj Isus prisutan u tvom domu, u mom, u srcu na kraju krajeva? Zato i pričamo o virusu grijeha, jer nam je on zatvorio oči. Pa mislimo, kad se dograbimo od crkve i sakramenata, bit ću ponovo preporođen. Naravno da će ti biti od pomoći. Ali pazi, ovo sad što prolaziš, puno govori kakvi smo vjernici. Puno govori. Je li Krist živ u našim srcima? Zašto to opet govorim? Kako to? Isus nas proniče i poznaje. Ako Marija, koja je unišla u grob, plače, Isus joj se obraća, ona ga ne vidi. Živi stoji kraj nje, zamislite te milosti. Pa šta vi mislite, da se Isus nešto promijenio? Da Isus i danas ne stoji kraj nas i ne zove nas imenom? Zašto Marija na prvu nije prepoznala Isusa? A voli ga kao i današnji vjernici koji čeznu za sakramentom Euharistije, ispovjedi, za čašćenjem svetoga Ante, i to je super. Ali šta smo mi napravili u ovoj izolaciji? Navukli smo si suze na oči. Navukli smo si brigu, tjeskobu, bijes, srdžbu. Nema šta nema u našim srcima. To vidimo. Vidimo svaki dan po informacijama, o portalima i medijima. Razumijete? I da Gospodin i stane kraj tebe, ako ti ne otareš te suze s očiju. Isus te ne može izvući ni mene ni tebe iz našeg groba. Isus je uskrsnuo, on je živ. I ponovo se vraćam na ono prvo čitanje. Kaže, što nam je činiti? I Petar odgovara, obratite se, krstite se, da primite dar Duha Svetoga. Može li se Duh Sveti ograničiti? Može li se Duh Sveti samo primiti u crkvi ili može i u vašim domovima? Pa zato vam ovo govorim, dragi vjernici, vi koji čeznete za Kristom. Vi Isusa možete dobiti u vašem domu, ako ga želiš. Ali nemoj svojim brigama, svojim suzama zatvoriti lik Kristov, jer on upravo tu želi ući. I ovo nije kritika. Ovo je vrijeme milosno naše izolacije, kada će Gospodin pripremiti srca naša. Kada je Marija prepoznala Isusa uskrsloga? Kada je Isus pozvao njezinim imenom Marijo. Isus poznaje tvoje ime. U Svetom pismu kaže, u dlanove sam te svoje urezao, svagda si mi pred očima. Isus te po imenu zna. Osluškuj. Zašto počinjem i pričam večeras o virusu grijeha? Jer nam on zatvara naše duhovne oči kad smo u grijehu.
ne možemo vidjeti Isusa. I to je virus koji nas ubija našu dušu. Izićemo mi svi iz ove izolacije, ali kakvi? Možda duhovno mrtvi ili smo i započeli tako. Ovo večeras nije da bi vas obeshrabrio, nego potaknuo na ovu riječ s kojom odgovara Petar njima. Obratite se, krstite se da primite Duha Svetoga. Koja milost! Što se dogodilo tim apostolima kada su primili Duha Svetoga? Nestao je strah. Večeras i ti u svome domu si sigurno kršten. Svi smo mi kršteni. A da li se svi možemo pohvaliti da smo se obratili? I nije niko. I cijeli život se obraćao. Međutim, Isus kaže njoj, ja moram ići Ocu našem. Moram uzići na nebo. Zašto? Pa zato što nas Isus želi obući u silu odozgore. Jer on kaže na drugom mjestu u Svetom pismu, ako ja ne odem, ne uziđem na nebo, on neće doći. Ko? Ko? Neće doći Duh Isusa Krista. Na trećem mjestu kaže u Svetom pismu, on će vas uvesti u svu istinu. On će vas poučiti svemu. Zamislite milosti, braćo i sestre. Mi danas koji smo se pogubili totalno, koji čekamo da nam kažu što trebamo raditi, živimo u vrijeme kada slušamo samo teorije zavjera. Mi koji smo malo isto izgubili orijentir i u duhovnosti. I zato nam više nego ikad treba da on ode i da nam pošalje Duha istine. Samo će nas on osloboditi, ohrabriti da kada iziđemo iz ove izolacije, da idemo po zapovjedi kako je Mariji rekao, idi javi mojoj braći. Što ćeš, dragi vjerniče, kad iziđeš iz ove izolacije prvo napraviti? Što? Hoćeš li ići prvo javiti drugima da je Krist živ? Da si ga ti u svom domu sreo? Da vas je Duh Sveti ispunio, tebe i tvoju obitelj, koja ste crkva u malome? Ili ćemo ostati u strahu, pesimizmu? Nije mi cilj večeras isticati grijeh, biti pesimista u uskrsnoj osmini, ali se o tome mora govoriti. Svi ovih dana upozoravamo, držite distancu, ostanite doma, ja ti večeras poručujem. Drži distancu od grijeha, ostani uz Isusa. To nas može spasiti. Jer što nam koristi? Sačuvamo naš fizički život, a dušu izgubimo. Sve treba poštovati, da neko pogrešno ne bi razumio. Ali ne možemo se samo zaokupirati kako ću preživjeti ovu situaciju i vratiti se u što? U onu istu oholenost, pohlepnost, grabežljivost, ubrzan život kojim smo živjeli svi. I bojim se, ako se pomazanje Duha Svetoga ne desi sad u izolaciji u našim srcima, vratit ćemo se mi brzo na staro. Ako tvoja želja ne bude već sada da ideš drugima navještati Krista uskrslog kojeg si doživio, ako tvoja želja bude bila da odeš u šoping, da tvoja želja bude bila da se voziš, da putuješ, a sad Boga moliš dok si u izolaciji u strahu, sad se svi trebamo pitati. Svi. Zašto vjeruješ? Zašto se sad odjednom svi sjetili Boga? To je super. Rekli bismo da smo doživjeli top evangelizaciju društvenih mreža. Ali bojim se koliko je to sišlo u dubinu. Jesmo li počeli vjerovati u Boga iz straha ili iz ljubavi? Ako ti i ja ne vjerujemo u Boga zbog ljubavi, ako ga malo sada želimo konzumirati, iskoristiti dok sam sad u ovoj situaciji da, evo malo, daj malo blagoslova, Bože, Sveti Ante, molimo te.
Samo da prođe ova situacija, da preživim ja, moja obitelj, a poslije ćemo opet Sveti Ante i Isuse do sljedeće situacije. Ne! Isus ne želi to, niti Bog. Sjeti se Božjeg obećanja. Pokaže, Bog je tako ljubio svijet, da je poslao svoga Sina jedinorođenca, mada svaki koji u njega vjeruje ima život vječni. I nadodaje, da Bog nije poslao svoga Sina na svijet da osudi nekoga, mene, tebe, nego da se po njemu spasi. Zato, brate i sestro, prihvati dar spasenja. Pa Isus je uskrsnuo, ljudi moji. Zašto? Mi moramo vrištati, mi moramo upozoravati na virus grijeha koji uništava živote mnogih odnosi. I da ne bi bilo Stjepan galami, vrišti, plaši ljude grijehom. Taj virus je istražen. U poslanici Rimljanima 6. poglavlju 23. reda kaže: plaća grijeha je smrt, a dar Božji je život vječni. Pa sad vidi koliko nas taj duhovni stožer Sveto pismo upozorava da se obratimo, da se odreknemo grijeha, da se promijenimo. I u prvom čitanju Petar i dalje nastavlja dijalog sa Židovima, kaže: pa za koga je to? A on odgovara: za vas i za djecu vašu i za sve one koji će vjerovati kasnije. Nije to bilo prije 2000 godina, je, kao događaj, ali to obećanje kaže za sve nas koji smo vjerovali, vjerujemo ili ćemo vjerovati. Na drugom mjestu u poslanici Rimljanima kaže: vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta spasenje. Pa evo, braćo i sestre, iskoristimo pametno, iskoristimo dobro ovu izolaciju da se duhovno preporodimo, da se opredijelimo za Isusa, ne da iskačemo iz okvira, ne da sudimo, ne da osuđujemo druge, ne da proklinjemo druge, prijetimo da smo oduzeli nekome Isusa. Niko ti Isusa ne može oduzeti ako ga imaš u srcu. Ako ga voliš i ako ti je srce čisto. Niko. Oduzeti su ti možda sakramenti, privremeno. Ali takve informacije sijati, to nije duh Isusa Krista, jer se Isus ne može ograničiti. Njegova radost, njegova snaga, njegov Duh Sveti. I što nam je činiti, braćo? Opet pitanje. Otvoriti ruke, moliti da se dogodi pedesetnica u mom i u tvom srcu, da me promijeni. Što znači obraćenje? Mi odmah pomislimo: trebam se od ovih mojih par grijeha koje činim svaki dan obratiti, ja sam top vjernik. Obraćenje srca, obraćenje misli. Koliki su vjernici samo religiozni? I možda im je ovih dana zafalila crkva jer je Uskrs, jer su religiozni, oni su naučili ići samo povremeno u crkvu. A gdje je srce? Isus nas uskrsli želi osloboditi od folklora, od tradicije. Želi da bude živ u mom i u tvom srcu i u našim obiteljima. Zato kada se priča o obraćenju, ne misli se samo na moralno obraćenje, eto, od onoga grijeha. Koliki ispovijedaju, mašu krsnim listom da su katolici kršćani, a zagovaraju za zakone koji su protiv života, protiv Boga i svega ostaloga. Na kojoj se razini ti trebaju promijeniti, pitam se, postavljam si pitanje. Pa na intelektualnoj. Jer Isus će reći: moje misli trebaju biti kao i vaše, vaše kao moje. Mi nismo privatnici. Ovih dana slušamo na sve strane. Svi misle, svi znaju. Niko ne citira. Isus kaže. Katekizam katoličke crkve kaže. Ne, ja mislim, ja pročito, ja čuo. Što si ti doživio? I fenomenalno mi sam negdje naišao i pročitao da je Juda,
Juda je imao najboljeg biskupa. Juda je imao najboljeg svećenika, najboljeg duhovnika. I na kraju znamo kako je završio. Problem, braćo i sestre, nije vodstvo naše crkve ako se naš stav i naše srce ne promijeni. Ovo želim poručiti. Zato se trebamo klonuti osuđivanja, iskakanja iz okvira. I završit ću onim što je Sveti Antun radio. Druga pjesma koju smo počeli naše večerašnje slavlje jest, kaže, o jeziče blagoslovljeni, koji si uvijek Boga blagoslivljao i druge učio da Boga blagoslivljaju. Znate kako je to nastalo? Kada je otvaran lijes Svetog Antuna, tada je bio nazočan naš ministar general Sveti Bonaventura. I kada je ugledao svečev jezik neraspadnut, onda je uskliknuo od radosti i izrekao ove riječi. Za što nam je Gospodin darovao jezik? Sveti Antun je cijeli svoj život proveo slaveći Boga jezikom i podučavajući druge. Sada, braćo i sestre, svi imamo vremena. Imamo vremena da našim jezikom slavimo Boga, a imamo vremena i podučavati jedni druge u našim obiteljima i naše najbliže. Zato na kraju pazimo na naš jezik. Ako volite Svetoga Antuna, ako vam je on uzor i vaš zagovornik, onda učimo od njega. Učimo drugima nositi Isusa, a ne drugima oduzimati Isusa. Učimo od Svetog Antuna kako slaviti Boga, kako ga približiti drugima, a ne kako ga iskriviti, ne kako ga izmasakrirati, nego kako bi ga Isus pokazao drugima. Na kraju, dragi vjernici, ako Isus obratio se Mariji, tada je ga prepoznala, ja vjerujem jednu stvar. Zašto kod tog ukazanja Isus se obratio jednoj ženi? Možemo slobodno reći da ona je bila neznatna. Uopće nije bila važna figura. Zašto se Isus nije prvo išao ukazao ovim duhovnim vođama, apostolima i onim koji su bili nešto, neki poglavari? Mnogi od vas mislite, lako je vama svećenicima, vi ste s Bogom na ti. Ali eto vidite, Isus se nije prvo išao ukazati apostolima, nego ženi, neznatno je. Ovo ti želimo ohrabriti i reći da se ti u svom domu ne bojiš. Jer možda ti sad Isus stoji iza leđa i govori tvoje ime. I nemoj si umišljati da ti ne možeš sresti Boga živoga. On je tu. On ti želi ispuniti srce mirom. Vi koji gledate i slušate, danas je trenutak. Večeras kad kreneš na molitvu, kad kreneš spavat, stani, otari suze s očiju, da možeš prepoznati Boga. Odvali taj teret, taj kamen sa srca, brige, zabrinutosti, tjeskobe, ne znam što te sve tišti. Dopusti Uskrslom da te dotakne. Neka Gospodin, evo, milošću i snagom Duha Svetoga obnovi naše obitelji, da iz ove izolacije, kada iziđemo, zapalimo cijeli svijet. Amen.